Punite baterije svakoga dana u vašem vitaminskom miksu u emisiji od 1 do 3 sa Ivanom Zeljkovićem. Kajle mi moj! Na talasu je vašeg omiljenog radija, emisija od 1 do 3, a u emisiji od 1 do 3 naš stari, dobri gost, Darth Vader. Darth. I'm your father, Luke Skywalker. Luke. Come with me, my son. Let the force be your destiny. Obožavam tog čovjeka. Ne, James L. Jonesa, tako. Što kažu, film ne bi bio, zaista ne bi bio to da nije bio njega i njegovog glasa, tako, iz bureta. Jeste. I... Jesi gledao sad ovaj 3D, ovaj Phantom Menace? Nisam, moram priznati. Ćemo da idemo zajedno? Ići ću da gledam. Hoćemo da idemo zajedno. Come with me, Zeko. If you want to watch. Let the force be. 3D. Destiny. Dobro. Nastavljamo intervju Ivana Zeljkovića o Blaže. Kako kaže naš jedan prijatelj, Blaže hijackovao emisiju ili ti oteo Zekinu emisiju i pita Zeku dalje. Ajde, što ovo dobro, dođu u gosti i pitaju te pitanja. Pošto je Most magazin sportski magazin, pitanje glasi da li se nekad bavio sportom. Mislim, ovako kad čovjek pogleda sada, moguće je, pre par godina bilo je nemoguće. Ja sam od uvek izgledao kao neko ko se nije bavio sportom, međutim, rekreativnim sportom sam se mnogo bavim i mnogo volim. Osnovna je srednja škola, to te pitam za početak. Da li je to bilo? Jeste. Još sam tad malo igrao fudbala, ali najviše košarke. Znači, preko puta moje zgrade gde sam živeo na Dorčelu 25 godina je bio čuvena 24-ka, odnosno ko dva koša, kako je to moja majka zvala, i kad god, ja sam ko dva koša. Tako da, tamo sam, to je KK stari grad, Playmaker, verovatno. Pa mogu da ti kažem, zbog mojih gabarita da su me stalno stavljali da... Vraćajte si miršle. Previše si pojao. Mene su stalno terali da se guram sa tako visokima kao što si ti, obzirom da se lepo kopam u zemlju, razumeš? Nema ono građenje prostora, dobro. Ti si bjegao Stevanović iz Partizana. Tako je, Steva si... Ti si Zeka Trafika bio. Zeka Trafika. Da, bavio sam se sportom, košarka, a skijanje mi je isto od malih nogu, ono, sport broj 1. Ove godine sam fantastično skio sa mojim drugarima širom Srbije, znači samo sam u Srbiji skio ove godine, ali bili smo i na Zlatiboru, bili smo i na Kopaoniku, bili smo i na Staroj planini i Stara planina, odličan ski centar, tako da valja otići tamo. Kako si bio u pubertetu, nemogući? Ja sam bio super, znaš, mojim roditeljima nije bilo najstrašnije. Pa imao sam grupu tu, tako sam i došao na medije i na radio, tako što je moja grupa gostovala na Radio Pingvinu u toj emisiji. Imao sam grupi devojku. A bilo je toga, da znaš. Ja sam se od uvek pitao zašto je jedna moja bivša devojka Ceca bila sa mnom, ona najlepša devojka u prvoj beogradskoj gimnaziji, a ja onako, kako ti kažem, spadalo kao gitara, nešto ovo ono. Međutim, posle shvatim, to je to kao rock'n'roll. Sad znam kako je tebi ceo život. Za razliku od mene, koji sam otkrio seks u 30. godini, ti si ranije. Pa eto, ja sam u 29. i već i haj, preko dve devojke. Već studiram. Ste luče. Reci nam još nešto, sad, skijanje je glavni sport kojim se baviš, tako? Skijanje, tenis, izuzetno volim i upražnjeno tenis. A, ti ideš na ova takmičenja poznatih? Jeste, idem i na ITF seniors turnire, znači pravi ITF, ono imam svoj IPN broj taj za te turnire. Ispadam u prvom ili drugom kolu uvek, ali volim da se takmičim. Imam svoj klub, teniski, MTN tenis klub se zove, gde me trenira čovek koji trenira buduće igrače za ATP i WTA listu, znaš. Tako da, onako, baš mi je to sve super. I za kraj, pitanje, kako si uspio da smršaš toliko? To je pitanje koje moram ti postaviti. Pa evo, baš kad sam kod sporta, znači bavljanjem sportom, intenzivno se bavim sportom u sportskom klubu Arena broj 1, gde odlazim u njihovu teretanu u 63. bloku, preko puta piramide, imam svog ličnog trenera koji me trenira, zatim idem na tenis, na tenis klub, i ono što je, da kažem, još bitno, idem na plivanje, na 25. maja, odnosno Milan Galimo Škatirović. Kad spavaš? Ima vremena za sve, nije Blažo, ima vremena za sve. U početku mi je stvarno trebalo da se nakanim, ali evo sad stvarno, evo danas recimo tek ću uveče imati tenis, ja ne mogu dočekam da se izbrazim. Juče sam igrao tenis i išao u teretane. Koliko si viršli pojao, morat ćeš da se izbraziš. Biće, dobro, kalorijska vrednost. I naravno ishrana, kad sam već kod viršli. Imao sam proteinsku dijetu klinike Protekal, gde te oviš ovi šek, evo, sad ti probaj. Je li ima ono veze što kaže Noletov trener, što je i Nole govorio za gluten? Jedeš gluten? Pa Pa je, pa ne jedem, zato što valjda nema u ovome glutena, u žitaricama je glutena, tako ja to ne jedem. Ovo je proteinska ishrana koja sama po sebi nema. Ajde, popi to, ajde. Ne, probaj, ajde. Napravo. Nećeš umreti. Nisi mi nešto sipao. Nije. Španska mušica. Ajde. Kako guta, Blaža, ovo je strah. Ne sve, pa moram i mene. E ti se sviđa, reci? Nije loše. Kakao? Počeće me nešto, ali sad ću se dok emisiju. Nije kakao najobičniji, a? Neki belančevine, znaš što. Pa to ti protein, čist protein, jeste. Eto. Eto, i Blaža ako preživi, napisat će ovo intervju. Smo završili intervju? Jesmo. A? Može da pustiš pesmu? Mogu. Koju? Pa, pošto si ti Bekrija, za tebe Mita Bekrija. Je li to ova? To je to. Treća? Treća. Ne, druga. Dobro, evo ide. Prljavi inspektor Blaža i Kljunu na talasima vašeg omiljenog radija, emisija od 1 do 3. Hvala ti za intervju. Hvala tebi za intervju. Pola emisije nisam radio, čoveč. Ihaj! Ponoć već je prošla. Napunite baterije svakoga dana u vašem vitaminskom miksu. U emisiji od 1 do 3 sa Ivanom Zeljkovićem.